Dragi učenici, dobar vam dan. Ja sam Meri Farac Jemrić, učiteljica hrvatskog jezika i danas ću u ovoj video lekciji biti vaša profesorica. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ćemo se skitati Europom u potrazi za igrama koje će vam se, nadam se, svidjeti. Možda ih poželite igrati. Kaže se da igre služe za razonodu i zabavu, stoga vas, dragi učenici, pozivam danas na druženje uz igru. Naš će današnji naslov biti Prstom po globusu, neknjiževni tekstovi. Zapišite. Što vas danas očekuje? Danas ćete slušati i čitati neknjiževne tekstove, grafikon, članak, uputu ili pravila, uočiti svrhu neknjiževnih tekstova, slušati i gledati videozapis te pisati bilješke, pravilno pisati veliko početno slovo u imenima zemalja, pročitati uputu za igru, uočiti i ispraviti jezične pogreške pri pisanju upute, uočiti obilježja neknjiževnih tekstova, potom služeći se različitim izvorima znanja, kao što su mrežne stranice, knjige, časopisi i sl. Istražiti tradicijske igre svojega kraja i na kraju samostalno napisati uputu za igru prema smjernicama. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu za hrvatski jezik, olovku i gumicu, računalo s pristupom internetu. Ovu video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku, odnosno kad god je potrebno da biste riješili zadatak, ponovno pročitali tekst ili zapisali sadržaje. Nemojte na to zaboraviti tijekom video lekcije. Proučite grafikon. Koliko često vi igrate igrice na mobitelu ili računalu? Gdje ste se pronašli? Igrate li svakoga dana ili možda jednom tjedno? Važno je da bude s mjerom. Promotrite sada podatke u grafikonu. Napišite u dvije rečenice o čemu je riječ u grafikonu. Napišite što zaključujete na temelju prikazanih podataka. Objasnite koja je svrha ovoga grafikona, informirati ili poučiti. Usporedite svoje moguće odgovore. Odgovor na prvo pitanje mogao bi biti: u grafikonu su prikazani podaci koliko puta tjedno učenici igraju video igrice. Uspoređuju se dječaci i djevojčice, te se navodi broj dječaka i djevojčica. Odgovor na drugo pitanje mogao bi biti: na temelju prikazanih podataka zaključujemo da više dječaka igra igrice svakoga dana, čak njih 30. Djevojčice uglavnom igraju igrice jednom tjedno. I odgovor na treće pitanje mogao bi biti: svrha je ovoga grafikona informirati nas o tome koliko često učenici igraju video igrice. Iako se danas češće igramo na mobitelu ili računalu, još uvijek nema bolje provedenog vremena u obitelji od igranja društvenih igara. Proučite fotografije i zapišite nazive igara koje prepoznajete na njima. Izdvojite jednu igru koju i sami igrate. Objasnite ukratko zašto volite igrati tu igru. Poslušajte tekst. Zašto je igra važna za razvoj djece? Zašto je igra važna za razvoj djece? Dijete od rođenja istražuje svijet i otkriva svoje mogućnosti. Igra je osnovni način učenja o sebi, drugima i okolini, univerzalna je, svoj djeci poznata
izgrađuje osobnost i važan je dio odrastanja. Djetinjstvo bez igre i druženja s prijateljima je nezamislivo. Mnoge su pozitivne strane igre. Između ostaloga, igra pomaže djeci jer igrajući se bolje uče. Igra također priprema djecu za učenje u školi. Igra potiče kreativnost i rješavanje problema te ih uči novim stvarima. I što je najvažnije, pomaže roditeljima u odgajanju jer uče dijete primjerenom u ponašanju, pravilima ponašanja, društvenim pravilima zajednice, odnosu prema drugima i prihvaćanju pobjede i poraza. Nakon poslušanoga teksta odgovorite na sljedeća pitanja. Što je tema ovoga neknjiževnog teksta? Zapišite dva podatka koja ste saznali o korisnosti igre. Procijenite koliko je igra važna za odgoj, pa napišite svoje mišljenje o važnosti igre. Na kraju odredite koja je svrha ovoga teksta. Tema ovoga teksta je važnost igre za razvoj djece. Korisnosti igre višestruke su, primjerice, igra potiče kreativnost i rješavanje problema ili nas uči primjerenom u ponašanju, posebice u prihvaćanju poraza. Svrha je ovoga teksta informirati čitatelje o važnosti igre za razvoj djece. Znate li što je laštik, lastiš ili možda laštrik? Pogledajte na YouTube-u video zapis o toj zanimljivoj igri. Video zapis dostupan je na ponuđenoj poveznici. Nakon slušanja i gledanja, zapišite u bilježnicu u obliku bilježaka sljedeće: svoj dojam o igri, nazive za igru, što je potrebno za igranje igre, kako se ona igra, koji je njezin smisao i objasnite je li to tradicionalna ili suvremena igra prema onome što ćete čuti. Da biste nakon slušanja i gledanja uspješno odradili zadatak, pogledajte video zapis više puta i zaustavite ga pri pisanju. Kako se igra gumi-gumi ili ti laštrik? Vjerujem da ste gledajući video zapis to saznali. Ipak, pročitajte opis te igre, odnosno navedenu uputu igre. Uočit ćete da su se u pisanju upute potkrale pravopisne i gramatičke pogreške. Uočite ih i prepišite u bilježnicu. U bilježnici potom nacrtajte dva stupca. U jedan prepišite pogrešku, a u drugome je ispravite kao što je pokazano. Nastavite s čitanjem pravila za igranje. Uočite i dalje pogreške, pa ih prepišite u bilježnicu i ispravite kao što je pokazano na prethodnome slajdu. Najprije ćemo provjeriti jeste li uočili sve pogreške. Pogledajte pažljivo. Provjerite sada svoje jezično znanje. U lijevome su stupcu, kao što vidite, zapisane riječi koje su bile u tekstu pogrešne. A u desnome su te riječi napisane pravopisno i gramatički točno. Procijenite sada svoju uspješnost. Pronađite se na jednoj prečki. Ako ste slučajno na dnu, ne očajavajte. Posvetite se učenju i rezultati će biti bolji. Pročitajte ponovno cjelovitu uputu za igranje igre gumi-gumi.
Objasnite, je li ova uputa ostvarila svoju svrhu? Uputiti igrače u način igranja. Procijenite, biste li mogli odigrati igru gumi-gumi prema ovim uputama? Pokušajte, zabavite se. Zapišite u bilježnicu da je svrha upute uputiti igrače u način igranja igre. Proučite fotografije. Vjerujem da ćete neka od igara prepoznati odmah. Usporedite igre nekad i danas. Napišite svoje mišljenje o vrijednostima ili zanimljivostima igara nekad i danas. Proučite sada kartu Europe. Napišite u bilježnicu pravopisno točno imena zaokruženih zemalja. To su Ujedinjeno Kraljevstvo, Njemačka, Francuska, Italija, Španjolska, napisane velikim početnim slovom. Znate li kojih se igara igraju djeca u drugim državama Europe? Saznaćete. Slijede nam tekstovi o tradicionalnim igrama u Europi. Prije čitanja tekstova proučite zadatke. Dakle, tijekom čitanja svakog teksta zapišite naziv zemlje iz koje igra dolazi, njezin naziv na hrvatskom jeziku. Nakon čitanja svakog teksta, ukratko svojim riječima opišite igru. Nemojte zaboraviti zaustaviti video lekciju. Pročitajte tekst o tradicionalnoj igri u Velikoj Britaniji. Možda na temelju fotografije prepoznate o kojoj je igri riječ. Pročitajte tekst o tradicionalnoj igri u Francuskoj. Vjerujem da vas gornja fotografija podsjeća na tu igru. Sada ćete saznati nešto o igrama u Španjolskoj. Pročitajte tekst o tradicionalnoj igri u toj zemlji. I na kraju o igri koja nam dolazi iz Njemačke. A s obzirom na nagradu, vjerujem da bismo je svi rado igrali, a možda je i igrate. Promislite o pročitanim tekstovima o tradicionalnim igrama u Europi. Koju biste od četiriju navedenih igara rado igrali? Navedite prednosti i nedostatke igranja te igre. Pišite što je zajedničko četirima tekstovima, o čemu oni govore. Koja je svrha tih tekstova? Komu su namijenjeni? Objasnite jesu li ti tekstovi ostvarili svoju svrhu, biste li na temelju upute uspješno odigrali igru. Zaključimo, svrha je tih tekstova informirati igrača ili čitatelja o igri i uputiti u pravila igre. Namijenjeni su ponajprije djeci da bi se na temelju navedenoga opisa mogla i sama igrati. Vjerujem da ste to zaključili. Podsjetite se sadržaja o neknjiževnim tekstovima. Svi tekstovi u ovoj videolekciji pripadaju, s obzirom na svoja sadržajna i grafička obilježja, neknjiževnoj vrsti tekstova, to su grafikon, članak, uputa ili pravilo. Među ponuđenim obilježjima tekstova uočite ona koja se odnose na neknjiževne tekstove. Zapišite u bilježnicu obilježja neknjiževnih tekstova. Izaberite među ponuđenima. Provjerimo.
Obilježja neknjiževnih tekstova jesu: odnos autora prema temi je objektivan. Riječi imaju doslovno značenje i svrha je tih tekstova objasniti, informirati, uputiti, provjeriti i sl. I na kraju za vas, dragi učenici, jedan zanimljiv zadatak. Naravno, za njegovu realizaciju trebat će vam vremena. Služeći se različitim izvorima znanja, kao što su mrežne stranice, knjige, časopisi i sl., istražite tradicijske igre svojega kraja. Izaberite jednu igru, napišite upute ili pravila za njezino igranje. Upute neka budu sažete i jasne, napisane prema pravilima standardnog jezika. I svakako ostvarite svrhu upute, a to je upućivati u način igranja. U dogovoru s drugim učenicima odigrajte igru. Možete se tijekom igranja i snimati, pa snimke podijeliti u razredu. Vrednujte svoje uratke. Na kraju ćete vrednovati svoj rad. Pročitajte zadane tvrdnje. Procijenite u kojoj mjeri možete izvršiti određenu aktivnost. Ako možete samostalno izvršiti određenu aktivnost, pokraj tvrdnje napišite samostalno. Ako vam je u izvršavanju aktivnosti potrebna pomoć, uz tvrdnju napišite potrebna mi je pomoć. Svakako se obratite učitelju, odnosno učiteljici, i zatražite pomoć. I došli smo do zadataka za samostalan rad. Izabrat ćete jedan. Možete proučiti knjigu Škrinja zaboravljenih igara koju su pripremili učenici osnovne škole Legra. Saznaćete kako su se igrali njihovi stari, primjerice kako se igra Crna Marica 1-2-3, Siromak se tuži ili Kotačkanje. Pripremite kratku prezentaciju u kojom ćete upoznati učenike u razredu o starim igrama koje ste izabrali. Na dnu se nalazi poveznica. Drugi je jedan istraživački zadatak. Provedite istraživanje među učenicima svojega razreda o igrama. Prste, odgojna vrijednost igre, vremensko trajanje igre, koje vještine razvija i drugo. Rezultate istraživanja predstavite učenicima u razredu prezentacijom, plakatom, grafikonom ili nekim drugim načinom. U trećem zadatku pročitajte roman Gumi gumi Zorana Pongrašića. Prije čitanja napišite sva predviđanja o sadržaju romana na temelju njegova naslova. Nakon čitanja usporedite sadržaj romana i svoja predviđanja pa napišite zaključak. Dragi učenici, došli smo do kraja današnjega sata. Sve vas srdačno pozdravljam. Dragi učenici, završit ću današnju video lekciju rečenicom francuskog filozofa koji kaže: dječje igre nisu samo igre, nego ih treba smatrati ozbiljnom dječjom djelatnošću. Uživajte i igrajte se. Doviđenja.